Svečani program otvorena gimnazije i naravno danas 4. rujan 2023. povratak u našu zgradu, u našu matičnu školu nakon prosinca 20. godine kada je bio onaj katastrofalan potres. Vama je novo životno razdoblje koje će sigurno obilježiti ova zgrada ovdje, vaše razrednice, profesorice, profesori, ravnatelj. Prethodno ste imali razdoblje koje je obilježilo vaše osnovno školsko obrazovanje, prije toga preškola, odnosno vrtić, a ispred vas je najljepše razdoblje u životu. Ali zaista najljepše razdoblje u životu, razdoblje u kojem ćete jako puno naučiti, u kojem ćete stjecati nova znanja, brusiti vaše vještine i sposobnosti uz pomoć, naravno, najboljih profesorica i profesora. Pljesak veliki! Ostali ste dio povijesti! Pa su tu zapravo sve kemija, biologija, fizika. Učionice lijepe, nove, svježe. Profesorica, super, jel da? Ovo je veliki dan, to će biti stvarno zapisan u sljedećoj monografiji, 4. rujan 23. kada smo se nakon 32 mjeseca vratili u svoje prostore. I škola ne samo da je obnovljena, što se tiče sigurnosti škole, škola je sigurna, armatura je nešto više od 100 tona je armature ugrađena u ove zidove. Znači škola je sigurna i zbog učenika, a naravno i zbog svih djelatnika. Imamo 84 učenika, ove školske godine smo upisali 84 učenika u 4 razredna odjela, u jezičnu gimnaziju, jedan razred i 3 razreda opće gimnazije. Nažalost. Dug je put bio od potresa koji nam se nažalost dogodio i koji je teško oštetio sisačku lepoticu zgradu gimnazije. Nažalost, učenici su morali napustiti svoju zgradu, bili su u nekoliko privremenih smještaja. Sisačko-moslavačka županija je u ljeto 2021. godine iselila svoje urede, proredili smo taj prostor, omogućili smo učenicima da pohađaju nastavu u sigurnom, čvrstom i stabilnom objektu. To je bio objekt koji su koristili, otprilike površina po 650 kvadrata, a danas, 4. rujna, na početku školske godine, ulaze u svoju obnovljenu zgradu koja je preko 4000 kvadrata.